Biramo li svoju sudbinu? To je pitanje koje sebi mnogi ljudi postave bar jednom u životu. Mnogi ljudi pitaju se zašto im je život upravo takav kakav jest, naročito ako su na nekom području nezadovoljni, dolazi do pitanja je li mi suđeno da nastavim tim putem ili ipak postoji mogućnost da se nešto u mom životu promijeni. Život, odnosno trenutni teški dani porodice Šehić, majke Ševale i sina Ernada, mogli bi se bar malo poboljšati, ublažiti bol, ali i pružiti podrška dobrih ljudi. Naime, Ševala Šehić iz Lukavca već izvjesno vrijeme bori se sa opakom bolešću, bez ikakvih primanja i krova nad glavom. Majka je devetogodišnjeg Ernada koji joj daje snagu za život. Svjesni situacije u kojoj se našla ova porodica, roditelji i učiteljica 3.2. osnovne škole Lukavac grad odlučili su pomoći svom učeniku i njegovoj majci. Sami ne mogu, pa su pozvali sve dobre ljude da im se pridruže kako bi im prije svega pronašli adekvatan smještaj, ali i pomogli Ševali u daljnjem liječenju. Ispred razreda 3.2. da pomognemo porodici Šehić, Ševali nalazi se u veoma teškoj situaciji. Zamolila bih sve građane koji mogu da joj pomognu, da joj nađe smještaj. Boli od veoma teške bolesti. Prilikom naše današnje posjete, Ševala je bila u Tuzli na kemoterapijama. Kako saznajemo, svakim danom joj je sve teže i teže. Pored terapija u Tuzli, na iste ide i u Sarajevo. Njen sin Eldar nam je kazao da mami pomaže koliko može. Voli da se igra sa svojim drugovima. Nije gladan jer mu teta Lisa uvijek pripremi lijepo i ukusno jelo. Posjetile su ga učiteljica i mame njegovih drugara i, kako kaže, bio je veoma sretan. Svi oni koji mogu pomoći, svoja novčana sredstva mogu platiti na žiro račun Unicredit banke otvorena ime Ševala Šehić. Kontaktirati možete pozivom na 062 472 417.